Upravo zakon o proračunu kojim se unijela transparentnost, dakle pravilnik je gotov, ministar Marić mi je rekao da je to jedna od zadnjih stvari koje je napravio, ja sam vidio pravilnik, imali smo službene sastanke gdje on ide u skladu sa zakonom. Zašto govorim ovaj pravilnik da je važan? Pa govorim upravo zbog bordela, mutera i načelnika općine. Dakle, takvi načelnici općine koji neće pokazivati račune, 50.000 kuna je kazna, čim pravilnik stupi na snagu, a to je sad pitanje vrlo vjerojatno tjedana, tako će se stvari izbjeći. Opet imamo EU sa EU fondovima, upravo tako, dakle grad Bjelovar je provodi još uvijek 257 milijuna kuna vrijednu aglomeraciju bez i jedne mrlje već zadnje gotovo 3 godine. Danas smo upravo, evo baš tako se koincidencija dogodila, danas smo otvorili radove na zadnjem ugovoru vrijednom 122 milijuna kuna, pročišćivač otpadnih voda, dakle isti onaj za koji se u Varaždinu danas uhićuje, u Bjelovaru je napravljen bez i jedne jedine mrlje, dakle garantiram da je sve po pravilima. 5 godina je grad Bjelovar među najuspješnijim hrvatskim gradovima, među 10% najuspješnijih gradova po povlačenju sredstava iz europskih fondova bez i jedne mrlje. Dakle, nismo svi isti, s druge strane treba naglasiti da je u ovom trenutku 19 milijardi kuna u prometu u Hrvatskoj vezanih samo za projekte aglomeracije. Dakle, 19 milijardi kuna i ja sam kao član odbora za nacionalnu sigurnost, kad je bilo vezano za izvješće SOA-e, isto tako rekao da bi SOA trebala malo više nadzirati upravo tih 19 milijardi kuna, jer svi znamo kako, na koji način se u određenim gradovima rade tenderi. Mislim da je to nešto na što treba skrenuti pozornost, a na kraju krajeva daje mi za pravo i očito i ova uhićivanja u Varaždinu, znamo što je bilo u Velikoj Gorici, znamo što je bilo u nekim drugim gradovima, dakle ogroman je to europski novac i ne čudi me zato da je OLAF krenuo u akciju. Da, ovdje opet imamo postupanje europskog tužitelja. Pa to je sasvim razumno, evo ja vam samo kažem jedan mali segmentić koji se zove aglomeracija, a koji je u Hrvatskoj težak 19 milijardi kuna. Dakle, sasvim razumno i to je dobro. Sad možete samo zamisliti kako, sjetimo se nekih pročišćivača otpadnih voda, primjerice Zagreb, kada nije bilo europskih fondova. Dakle, isto, možemo samo zamisliti kako bi to bilo, dakle, da se taj novac dolazi iz hrvatskog proračuna i da nema takav nadzor kao što imaju europske institucije. Dakle, to je jako dobro i to je poruka za sve u buduće, kako god se bude htio igrati, mora znati da ćemo OLAF puhati za vratu. Ono spomenuo to što opet nema dobro u igri? Ne, meni je najvažnije da bilo koja institucija odrađuje svoj posao. Kažem, neki moj doprinos je da sam i na samom odboru za unutarnju sigurnost isto tako rekao da mi je logično sasvim da primjerice SOA, da je to ulaze već u sfere aspekta nacionalne sigurnosti, jer kad imate 19 milijardi kuna na tržištu gdje se tenderi moraju provoditi, svjestan sam toga da u svakom kokošinjcu ima i lisica.